Prije nego što postane dio zida, peći, pročelja ili cijelog grada, cigla počinje kao vlažna zemlja. Glina, voda, tlak, vatra i vrijeme kombiniraju se u industrijskom procesu koji izvana izgleda jednostavno, ali iznutra divovska tvornica funkcionira poput precizne, teške i iznenađujuće sofisticirane montažne trake. Proces započinje daleko od peći, u tlu gdje se nalazi glina. Ova sirovina nastaje milijunima godina raspadanjem stijena bogatih aluminijevim silikatima. Kiša, vjetar, promjene temperature i kemijsko djelovanje vode fragmentiraju izvorne minerale u izuzetno fine čestice. Ta finoća jedan je od razloga zašto je glina toliko korisna za izradu opeke. Kada se pomiješa s vodom, postaje plastična, kalupljiva i sposobna zadržati definirani oblik prije pečenja. U ogromnoj tvornici odabir gline uvelike određuje konačnu kvalitetu. Tehničari analiziraju njezin sastav prije početka proizvodnje. Traže prave omjere silicija, aluminijevog oksida, željeznih oksida, karbonata i organske tvari. Svaka komponenta igra ulogu. Silicijev dioksid pruža stabilnost i smanjuje savijanje. Aluminijev oksid poboljšava plastičnost. Željezni oksidi utječu na karakterističnu crvenkastu boju mnogih opeka. Karbonati mogu modificirati konačni ton i utjecati na proces pečenja. Organska tvar se spaljuje tijekom procesa, što pomaže u stvaranju određene poroznosti, iako u prekomjernoj količini uzrokuje nedostatke. Ekstrakcija se odvija u otvorenim kamenolomima, obično u blizini tvornice kako bi se smanjili troškovi prijevoza. Veliki bageri uklanjaju površinske slojeve tla i dolaze do naslaga upotrebljive gline. Utovarivači zatim odlažu materijal u velike kamione koji ga prevoze do postrojenja. U nekim slučajevima tvornica koristi gline iz različitih područja i miješa ih kako bi postigla stabilniji sastav. Ovo miješanje kompenzira prirodne varijacije terena, jer glina nikada nije potpuno ista od jednog sloja do drugog. Kada glina stigne u tvornicu, još nije spremna za preradu u opeke. Sadrži kamenje, korijenje, tvrde grudice, previše vlažna područja i čestice različitih veličina. Prva industrijska faza uključuje smanjenje ove nepravilnosti. Materijal se istovaruje u dovodne lijevke, odakle započinje svoj put prema drobilicama i usitnjivačima. Ovi strojevi razbijaju velike blokove gline na manje fragmente. Cilj je dobiti upravljivu, homogenu masu koja se lako miješa. Nakon početnog drobljenja, glina prolazi kroz valjkaste mlinove. Dva teška cilindra okreću se u suprotnim smjerovima, drobeći materijal na kontroliranu veličinu. Bilo koje kamenje ili tvrdi čvorovi se razbijaju ili odvajaju. U najnaprednijim tvornicama senzori i sita uklanjaju čestice koje bi mogle uzrokovati pukotine ili savijanje. Mali kamen zarobljen unutar opeke može se proširiti tijekom pečenja, napuknuti komad ili stvoriti vidljivu mrlju. Zato su čišćenje i mljevenje toliko važni. Sljedeća faza je doziranje. Usitnjena glina miješa se s drugim materijalima prema tvorničkom receptu. Pijesak se može dodati za kontrolu skupljanja, grog za poboljšanje otpornosti na toplinu i pepeo ili usitnjeni keramički otpad za podešavanje teksture i ponašanja u peći. Svaki aditiv mijenja način na koji se komad suši, skuplja i peče. U industrijskoj tvornici ovi se udjeli mjere automatskim dozatorima, vagama i kontrolnim sustavima koji održavaju stalan protok materijala. Voda je bitan element u smjesi. Bez vode glina se ponaša poput praha ili zbijene zemlje. S pravom količinom postaje plastična masa. Međutim, višak vode produžuje sušenje i povećava rizik od pucanja. Nedostatak vode otežava oblikovanje i stvara lomljive komade. Zato se vlaga precizno kontrolira. Neki pogoni uključuju paru jer toplina pomaže u ravnomjernijoj raspodjeli vlage i poboljšava plastičnost smjese. Para također smanjuje energiju potrebnu tijekom mijesenja, jer glina lakše reagira na pritisak. Nakon mjerenja, smjesa se prenosi u industrijske miješalice. Unutar ovih strojeva, velike lopatice, osovine i vici kontinuirano miješaju glinu. Masa se preklapa, komprimira i vlaži dok ne dobije ujednačenu teksturu. Ovo miješanje uklanja suhe džepove i raspoređuje aditive po smjesi. Kvaliteta ove faze vidljiva je u površinskoj obradi opeke i njenom ponašanju tijekom sušenja. Loše izmiješana masa stvara opeke sa slabim područjima, nepravilnim rubovima ili unutarnjim pukotinama.
pripremljena glina doseže fazu u kojoj konačno poprima prepoznatljiv oblik. U velikim, modernim tvornicama najčešća metoda je ekstruzija. Glinena masa ulazi u stroj koji se naziva ekstruder, koji funkcionira poput kontinuirane preše. Unutra, vijak pomiče glinu naprijed s ogromnim pritiskom. Pasta se kreće kroz metalni cilindar i izlazi kroz matricu oblikovanu poput cigle. Ova matrica definira profil cigle, uključujući njezine vanjske dimenzije i, ako je primjenjivo, sve unutarnje šupljine. Pune i šuplje cigle proizvode se prema sličnim principima, ali matrica se potpuno razlikuje. Za proizvodnju šupljih cigli, izlaz ekstrudera uključuje metalne jezgre koje stvaraju prazne prostore unutar gline. Ove šupljine smanjuju težinu, poboljšavaju toplinsku izolaciju i olakšavaju prijanjanje morta. Također omogućuju uštedu sirovina i energije jer ima manje mase za sušenje i pečenje. Pune cigle, s druge strane, koriste se kada je potrebna veća gustoća, čvrstoća ili toplinska inercija, iako svako tržište i njegovi propisi definiraju njihove specifične primjene. Stupac gline koji izlazi iz ekstrudera naziva se šipka ili kontinuirana traka. Izlazi s vlažnom, kompaktnom i još uvijek krhkom teksturom. Izgleda čvrsto, ali se može deformirati ako se s njim nepravilno rukuje. Stoga se kreće duž transportnih traka dizajniranih da ga podupiru bez gnječenja. U ovom području brzina mora biti sinkronizirana s tlakom ekstruzije. Ako se traka kreće prebrzo, šipka se može rastegnuti i izgubiti dimenzije. Ako se kreće presporo, materijal se komprimira i deformira. Proces rezanja pretvara tu kontinuiranu šipku u pojedinačne komade. Prvo, sustav može rezati šipku na duge segmente, nazvane gredice. Zatim, rezač žice dijeli svaki segment na cigle točne veličine. Žice brzo probijaju mokru glinu, ostavljajući čiste površine. U tvornici velikog kapaciteta ovo rezanje se događa 1000 puta na sat. Svaka cigla izlazi s dimenzijama koje se ponavljaju unutar uskih tolerancija, jer se čak i mala varijacija umnožava na licu mjesta kada se grade cijeli zidovi. Neke tvornice dodaju teksture ili završne obrade prije sušenja. Valjci, četke, kalupi ili sustavi za tisak modificiraju površinu kako bi stvorili rustikalne, fasadne ili dekorativne cigle. Fini pijesak, premazi ili mineralni pigmenti također se mogu primijeniti za promjenu konačne boje. Kod običnih cigli, završna obrada je funkcionalnija. Kod fasadnih cigli, estetika postaje najvažnija jer je cigla izložena na pročelju. U oba slučaja, glina je još uvijek sirova i svaka intervencija mora se obaviti pažljivo. Nakon rezanja, cigle se nazivaju zelene cigle. Nekuhane su i zadržavaju visok sadržaj vlage. U ovoj fazi mogu izgledati čvrsto, ali njihova čvrstoća je ograničena. Prekomjerni pritisak ih označava, udarac ih lomi, a brzo sušenje ih puca. Tvornica ih mora pomicati bez deformiranja. Zato se koriste roboti, hvataljke, transportne trake, dizala i automatizirani sustavi za utovar kako bi se komadi postavili na posebna kolica, pladnjeve ili police. Sušenje je jedna od najosjetljivijih faza cijelog procesa. Vlažna glina mora postupno i kontrolirano gubiti vodu. Ako se površina prebrzo suši dok unutrašnjost ostaje vlažna, dolazi do razlike u skupljanju. Vanjski sloj se stvrdnjava, središte se nastavlja skupljati i pojavljuju se pukotine. Zbog toga tvornice koriste industrijske sušilice, duge tunele ili zatvorene komore gdje se kontroliraju temperatura, vlažnost i cirkulacija zraka. U tunelskoj sušilici cigle se polako kreću na kolicima. Vrući zrak cirkulira između cigli, postupno izvlačeći vlagu. Taj zrak često koristi preostalu toplinu iz peći, što poboljšava energetsku učinkovitost. Na početku sušenja temperatura je umjerenija, a vlažnost okoline održava se relativno visokom kako bi se spriječilo prebrzo zatvaranje površine. Kako cigla gubi vodu, zrak postaje topliji i suši. Proces može trajati nekoliko sati ili čak više od jednog dana, ovisno o veličini, sastavu i početnom sadržaju vlage. Tijekom sušenja cigla se skuplja. Ovo skupljanje se uzima u obzir u dizajnu mlaznice i reza. Komad se proizvodi nešto veći jer će se skupiti prije nego što dođe do konačnog proizvoda. Tvornica izračunava ovo skupljanje prethodnim ispitivanjem. Visokoplastična glina može se više skupiti. Smjesa s pijeskom ili prethodno pečenim materijalom skuplja se manje.
Cilj je da nakon sušenja i pečenja opeka ima ispravne dimenzije. Kontrola vlažnosti je konstantna. Neki pogoni koriste senzore za mjerenje sadržaja vode, termalne kamere za otkrivanje hladnih mjesta i automatizirane sustave koji podešavaju ventilatore i plamenike. Cirkulacija zraka mora dosegnuti sve strane opeke. Ako jedno područje prima manje protoka zraka, ostaje vlažnije. Ako drugo prima previše topline, prerano se suši. Ujednačenost sušenja definira kvalitetu peći, jer opeka s prekomjernom unutarnjom vlagom može puknuti tijekom pečenja kada se zarobljena voda pretvori u paru. Nakon izlaska iz sušionice, opeke su već mnogo jače nego na početku, iako još nemaju svoju konačnu keramičku tvrdoću. Izgubile su puno slobodne vode, zadržavaju svoj oblik i mogu se sigurnije rukovati. Njihova boja je svjetlija od konačnog rezultata, zvuk im je još uvijek prigušen, a njihova struktura još uvijek pripada svijetu suhe gline, a ne pečene keramike. Duboka transformacija dogodit će se u sljedećoj fazi. Prije ulaska u peć, opeke prolaze vizualne i mehaničke preglede. Iskrivljene, napuknute ili oštećene opeke se uklanjaju. U mnogim tvornicama neispravan materijal se vraća na početak procesa ako još nije pečen. Usitnjava se, miješa sa svježom glinom i ponovno uvodi u proizvodnju. Ovo interno recikliranje smanjuje otpad i poboljšava učinkovitost. Tvornica koristi gotovo sve što je moguće prije nego što vatra učini glinu neupotrebljivom. Utovar cigli u peć također se vrši precizno. Slažu se na vatrostalne vagone ili u konstrukcije koje propuštaju toplinu i plinove. Način na koji su raspoređeni utječe na proces pečenja. Plamen i vrući zrak moraju cirkulirati između cigli. Prezbijeni snop stvara hladne točke. Loše raspoređen snop rezultira varijacijama u boji i čvrstoći. Stoga strojevi za polaganje slijede izračunate obrasce, gdje svako odvajanje služi određenoj toplinskoj funkciji. Pečenje je odlučujući trenutak. U peći suha glina prestaje biti samo otvrdnuta zemlja i pretvara se u keramiku. Divovske tvornice koriste tunelske peći, duge, kontinuirane strukture duž kojih napreduju vagoni natovareni tisućama cigli. Proces funkcionira poput toplinske linije. Suhi komadi ulaze na jednom kraju. U sredini postižu ekstremne temperature. Pečene cigle, sada gotov proizvod, izlaze na drugom. Tunelska peć može mjeriti desetke ili čak stotine metara u duljinu. Unutra postoje različite toplinske zone. Prva je zona predgrijavanja. Tamo se cigle postupno zagrijavaju. Temperatura se polako povećava kako bi se uklonila preostala vlaga, sagorjela organska tvar i pripremio komad za najintenzivniju fazu. Ovo kontrolirano povećanje spriječava toplinski šok. Iako su cigle već prošle kroz područje sušenja, još uvijek mogu zadržati preostalu vlagu u unutarnjim porama. Ako se ta vlaga prebrzo pretvori u paru, tlak može slomiti komad. Kako se vagoni kreću, temperatura raste. U ovoj fazi dolazi do značajnih kemijskih promjena. Organska tvar izgara, neki minerali gube strukturnu vodu, a karbonati se raspadaju, oslobađajući ugljikov dioksid. Glina mijenja svoju unutarnju strukturu. Ovaj proces mora biti precizno kontroliran jer se svaka reakcija odvija unutar određenog temperaturnog raspona. Prebrz porast može uzrokovati nedostatke. Presporo povećanje troši više energije i smanjuje produktivnost. Središnja zona peći je najtoplija. Ovisno o vrsti opeke i gline koja se koristi, pečenje može doseći temperature blizu 900, 1000 ili čak preko 1100 stupnjeva Celzija. Na toj temperaturi čestice počinju sinterirati. To znači da se djelomično vežu bez potpunog stapanja. Neke komponente tvore mikroskopsku staklastu fazu koja djeluje kao unutarnji cement. Ova faza veže zrna, smanjuje poroznost i pruža čvrstoću. Opeka dobiva svoju konačnu tvrdoću. Boja se također određuje u peći. Željezni oksidi proizvode crvene, narančaste ili smeđe tonove ovisno o temperaturi i količini dostupnog kisika. U oksidirajućoj atmosferi željezo ima tendenciju stvaranja crvenkastih boja. U redukcijskim uvjetima mogu se pojaviti tamniji ili plavičasti tonovi. Sastav gline, vrijeme pečenja i unutarnje okruženje peći doprinose varijacijama boje. Kod običnih opeka te su varijacije prihvatljive unutar određenih granica. Kod fasadnih opeka kontrola boje je mnogo zahtjevnija. Izvor energije peći može biti prirodni plin, biomasa, tekuća goriva ili kombinacija oboje, ovisno o tvornici i regiji. Plamenici distribuiraju toplinu na strateške točke,
a upravljački sustavi podešavaju temperaturu u stvarnom vremenu. Senzori, termoelementi i automatizirani programi prate svaku zonu. Cilj je održati stabilnu krivulju pečenja. Tvornica ne samo da treba postići maksimalnu temperaturu, već i da opeka ostane u svakoj fazi pečenja odgovarajuće vrijeme. Konačna čvrstoća ovisi i o temperaturi i o trajanju procesa pečenja. Nakon zone pečenja započinje proces hlađenja. Ova faza također mora biti postupna. Opeka koja izlazi s temperature veće od 1000 stupnjeva Celzija i naglo se hladi može puknuti zbog toplinskog naprezanja. Površina i unutrašnjost se skupljaju različitim brzinama, uzrokujući pukotine. Stoga peć uključuje zonu u kojoj se toplina kontrolirano smanjuje. Zrak koji hladi opeke zagrijava se dok prolazi kroz njih, a mnoge tvornice ponovno koriste taj vrući zrak za opskrbu komore za sušenje ili predgrijavanje početne zone peći. To vraća energiju i smanjuje ukupnu potrošnju. Kada vagoni napuste peć, opeke su već pečene. Njihova boja je konačna, njihova struktura je stabilna, a njihova čvrstoća se može provjeriti. Razlika u usporedbi sa suhom opekom je ogromna. Sada opeka može izdržati rukovanje, transport, skladištenje i naprezanja konstrukcije. Kada se lagano kucne, proizvodi jasniji, keramičkiji zvuk. Njena površina može biti glatka, hrapava, pjeskarena ili dekorativna, ovisno o proizvedenom proizvodu. Njihove udubine zadržavaju oblik koji je definirao ekstruder, a njihove konačne dimenzije odražavaju skupljanje koje se dogodilo tijekom sušenja i pečenja. Sortiranje počinje čim se cigle dovoljno ohlade za rukovanje. Automatizirani sustavi i operateri provjeravaju dimenzije, boju, savijanje, pukotine i lomove. Neispravni komadi se odvajaju. Cigla se može odbaciti zbog savijanja, pukotina, slomljenih kutova ili mrlja uzrokovanih nečistoćama. Kod konstrukcijskih proizvoda mehanička čvrstoća je najvažnija. Kod vidljivih proizvoda izgled je također vrlo važan. Neke tvornice koriste kamere strojnog vida koje velikom brzinom otkrivaju površinske nedostatke. Ispitivanja kontrole kvalitete dovršavaju proces. Uzimaju se uzorci proizvodnje i podvrgavaju se ispitivanjima kompresije, upijanja vode, otpornosti na mraz, dimenzijama i težini. Ispitivanje kompresije mjeri koliko opterećenja cigla može podnijeti prije loma. Apsorpcija pokazuje koliko vode ulazi u njezine pore, što je važan čimbenik u određivanju njezina ponašanja u prisutnosti vlage i morta. U hladnim regijama otpornost na cikluse smrzavanja i odmrzavanja ključna je jer se voda zarobljena u porama širi pri smrzavanju i može razbiti materijal. Cigle koje zadovoljavaju specifikacije zatim se pakiraju. Strojevi za slaganje slažu ih u pravilne snopove. Roboti ili mehaničke hvataljke grupiraju cigle u slojeve, slijedeći uzorke koji pružaju stabilnost sklopa. Zatim se stavljaju na palete ili oblikuju u samonoseće snopove. Stroj za omatanje nanosi rastezljivu foliju ili traku za osiguranje tereta. U nekim slučajevima dodaju se etikete s informacijama o seriji, vrsti proizvoda, dimenzijama, čvrstoći, datumu proizvodnje i podacima o sljedivosti. Ova sljedivost omogućuje identifikaciju podrijetla svakog snopa u slučaju da se na gradilištu pojave bilo kakvi problemi. Otpad od pečene cigle ima drugačiju sudbinu. Za razliku od sirove gline, koja se lako može ponovno miješati, pečene opeke su već prošle kemijsku transformaciju. Međutim, mogu se drobiti i koristiti kao šamot, punilo, materijal za unutarnje ceste ili agregat u novim keramičkim mješavinama. Ova ponovna upotreba smanjuje otpad i iskorištava razbijene komade. U velikoj tvornici čak je i otpad dio učinkovitog ciklusa. Konačno skladištenje odvija se u dvorištima ili logističkim skladištima. Viličari i automatski vođena vozila prenose snopove u područja organizirana prema vrsti proizvoda. Odatle se cigle utovaruju u kamione za distribuciju. Svaki snop koji napušta tvornicu sadrži cigle koje izgledaju identično, ali svaka je prošla dug proces. Vađenje, drobljenje, mljevenje, miješanje, gnječenje, vakuumsko brtvljenje, ekstruziju, rezanje, sušenje, pečenje, hlađenje, kontrolu kvalitete i pakiranje.